Bliži se najveselije doba godine, ono adventsko. No ove godine sve je prilagođeno epidemiološkim mjerama, pa ni sami gradovi i općine turističke zajednice ne znaju na čemu su. Jedno je sigurno, sve će biti po korona uvjetima. Neizvjesno iz dana u dana, ali adventa će biti. Dakle, reka adventa će biti. Kao što sada vidite, nalazimo se na Trgu Riječke rezolucije, gdje će se nalaziti gastro Rijeka adventa. Dakle, nastavljamo s aktivnostima. Grad se ukrašava svojim normalnim planiranim tijekom. Kućice se postavljaju ovih dana na Korzu, na Trgu Riječke rezolucije, na Trgu 128 brigade Hrvatske vojske. U ponudi će biti autohtoni proizvodi Kvarnera. Održat će se i advent na Gradini, ove godine samo unutar Trsatskog kaštela. Na gatu Karoline Riječke i ove će se godine klizati na Morskoj pahuljici. Od 6. prosinca klizalište će biti otvoreno za publiku, za naše najmlađe i svi koji se tako sjećamo za klizanje uz more. Rijeka advent, dakle, počinje 28. studenog paljenjem lampica i adventske svijeće na Koblerovom trgu te humanitarnom akcijom Kuglice dobrih želja. Pa mislim da je bilo bolje za šparat za ovu godinu i onda sljedeći napraviti veliki dernek i sve, da bude kako spada. A trebamo sad malo smiriti, biti doma i da prođe ova situacija. Sigurno da će faliti, ali tako je kako. Izdržat ćemo ovu godinu, bit će bolje sljedeće. A boljoj sljedećoj godini nadaju se svi. Ova godina je teška za svih nas, teška je u svakom pogledu, u pogledu organizacije, ne samo Rijeka adventa, nego svih događanja koji se odvijali tijekom godine. Rijeka advent, naravno, u proteklim mjesecima planirao se, modificirao se, ažurirao se, mijenjao se, planirao se i tako dalje. Ova verzija koja je trenutno na snazi održat će se. A hoće li se održati doček nove godine na Korzu, još je prerano za reći. Stoga s neizvjesnošću idemo u susret adventu 2020.